U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allahu, smiluj nam se, pa nas usmjeri da se klonimo grijeha, sve dok smo živi. Knjiga Šta moramo znati o grijesima. Autor, Hafiz, profesor doktor Safvet Halilović. Čitajući Kur'an, odmah se uočava da se o grijesima i griješnicima učestalo govori na stranicama ove časne knjige. Kur'an časni naglašava da su prijašnji narodi bili kažnjavani i uništavani upravo zbog grijeha koje su činili. Brojni su kur'anski tekstovi u kojima se o tome govori. Allahov poslanik alejhiselam je također u mnogim hadisima upozorio na pogubne posljedice grijeha i griješenja po čovjeka i svijet u kojem on živi, upućujući vjernike i vjernice da se čuvaju svih vrsta grijeha, na svakom mjestu i u svakom vremenu. U Kur'anu časnom se ističe da su nedaće, tegobe i neprijatnosti s kojima se čovjek susreće u svom životu zapravo rezultat njegovog griješenja i udaljavanja iz Allahovog okrilja i puta na koji je on ukazao, šaljući svoje poslanike i vjerovjesnike. Čovjek i grijeh. Čovjek je biće koje je sklono griješenju. To proističe iz činjenice da je čovjek biće koje je obdareno slobodnom voljom i mogućnošću izbora. Drugim stvorenjima na zemlji nije ostavljena mogućnost da griješe, budući da nemaju razuma i slobode izbora. U kur'anskom kazivanju o prvom čovjeku, Ademu alejhiselam, ističe se da je on pogriješio. Jeo je od plodova zabranjenog drveta. Ali on u tom grijehu nije ustrajao, niti je nekog drugog optuživao da je kriv za taj grijeh, nego je priznao krivicu, pokajao se i zamolio stvoritelja za oprost. Nakon takvog iskrenog pokajanja, Allah uzvišeni je oprostio. Ovo kazivanje o Ademu alejhiselam aludira da će i njegovo potomstvo griješiti. Svaki čovjek je izložen griješenju i može pogriješiti. Izuzetak su jedino Božji poslanici koji su pod Allahovom zaštitom s obzirom da su određeni za ulogu vjerovjesništava i da trebaju biti uzor u koji će se ljudi ugledati. Mnogi su uzroci zbog kojih čovjek griješi. Pored svoje tjelesne konstitucije, Kur'an ističe da je čovjek stvoren kao slabašno stvorenje. Čovjek ima strasti i prohtjeve koji ga često navode na grijeh. Tu su i mnoge negativne ljudske osobine, kao što su pohlepa, zavist, oholost, zloba, samodopatljivost itd. koje čovjeka vode u grijeh i prekoračivanje granica. Naravno, ne smije se zanemariti ni prokleti šejtan, koji navodi ljude na griješenje. On je poznati po imenu Iblis, što znači da je njegova suština, Allah ga prokleo, upravo u tome da prikazuje neistinu istinom i uljepšava zlo, laž, razvrat i ostale nevaljaštine kako bi ih ljudi vidjeli kao nešto dobro i pozitivno. Iblis ima svoje pomagače i među ljudima koji se udružuju i koriste mnoga sredstva da bi promovirali grijeh i griješenje. U brojnim kur'anskim tekstovima se ističe da su sve nedaće i neprijatnosti
s kojima se čovjek susreće u životu na ovom svijetu, zapravo rezultat ljudske djelatnosti koja nije usklađena s Božjim redom i zakonima koje je On propisao. Dakle, grijesi su glavni razlog svih ljudskih patnji i problema. Zbog toga je veoma važno govoriti i pisati o ovoj problematici, kako bi se ljudi čuvali od grijeha, jer jedino tako mogu ostvariti sebi i svijetu u kojem žive mir, sreću i sigurnost. U brojnim kuranskim tekstovima ističe se da su prijašnji narodi kažnjavani još na ovom svijetu, upravo zbog grijeha koje su činili. Ta kazna je često bivala takva da bi određene narode u potpunosti uništila. A u vezi ahiretske kazne koja čeka one koji nisu bili poslušni Allahu i njegovom poslaniku, Kur'an časni kaže: a onoga ko se bude protiv Allaha i poslanika njegova dizao i preko granica njegovih propisa prelazio, on će u vatru baciti, u kojoj će vječno ostati. Njega čeka sramna patnja. Sura En-Nisa, 14. ajet. Ukratko, grijesi su poroci zla koja razaraju i duhovnu i fizičku supstancu čovjeka, i zato se grijeha treba čuvati i suzbijati ih, jer su njihove posljedice teške i pogubne, kako za pojedinca, tako i za cjelokupnu ljudsku zajednicu. Suprotno kršćanskoj ideji da je čovjek rođen griješan ili učenju hinduizma da je on izvorno nizak i nečist, pa mora mučno posrtati kroz dugi niz seoba prema konačnom cilju savršenstva, Kur'an tvrdi da je čovjek rođen čistim i potencijalno savršenim. U vezi s tim, u Kur'anu časnom se kaže: uistinu, mi čovjeka stvaramo u najboljem obliku, a zatim ga dovodimo u najniži mogući, izuzimajući samo one koji budu vjerovali i dobra djela činili. Sura El Inširah, od 4. do 6. ajeta. U ovim ajetima izražena je doktrina da je čovjek izvorno dobar i čist, kao i to da nevjerovanje u Allaha Dželešanuhu i odsustvo dobrih djela može razoriti njegovu izvornu čistoću. S druge strane, čovjek može zadržati ili ponovno zadobiti to izvorno stanje ako svjesno shvati Božiju jednoću i potčini se njegovim zakonima. Kur'an časni je kategoričan u tome da ne postoji nikakav prvi, odnosno nasljedni grijeh, jer je takav koncept u suprotnosti ideji o Božjoj pravednosti. U Kur'anu časnom se naglašava: niko neće nositi tuđi teret. Sura El Isra, 15. ajet. S obzirom da nema nikakvog nasljednog grijeha, isto tako nema ni univerzalnog iskupljenja čovječanstva. Iskupljenje i osuda su individualni, a u vezi s tim Kur'an časni ističe: čovjekovo je samo ono što sam uradi. Sura En-Neđm, 39. ajet.